Sašu Kecmana, kondicionog trenera i fitness instruktora već sigurno dobro znate. I ovoga puta on ima neke super informacije, savjete i trikove za vas. Idemo u Reds Fit. Pozdrav svima, moj ime je Saša Kecman, nalazimo se u Kecman studiju. Moja današnja klijentica je Zarina Kajtazović, koja mi je došla sa željom da skine par kilograma. Međutim, ima prisutan problem sa koljenom. Tako da sve vježbe moramo prilagoditi tom problemu da ne bi još pogoršali taj prisutni problem sa koljenom. Zagrijavanje počinjemo na biciklu. Nakon zagrijavanja od 10 minuta na biciklu počinjemo sa vježbama oblikovanja. Zarinin trening traje svega neki sat vremena, kasnije ćemo to da produžimo. Za početak radi vježbe u izdržaju, slobodno veći raskorak možeš da uradiš. Kukove guramo nazad blago, oslanjamo se više na petu. Nepravilan položaj bi bio, što možete da vidite u većini teretana, kad uvlačimo kukove unutra i guramo koljena ravno naprijed, ti već osjećaš opterećenje vjerovatno, znači guramo kukove nazad. Leđa ravno, ruke ispružene. 30 sekundi radit ćemo izdržaj u polučučnju. Nakon toga slijedi izdržaj na laktovima. 29, 30, idemo dole. Ona će raditi danas 5 serija ove vježbice, izdržaj na laktovima, gdje ćemo kukove da uvučemo. Većina ljudi izbaci dupe, izvuče dupe, upadne se stomakom dole. Uvuci kukove unutra, stegni jako dupe i stomak držat ćemo 30 sekundi. Pazite, ukoliko ne možete da radite 30 sekundi, radite onoliko koliko možete. I bilo bi dobro da isti broj kroz 5 serija da uradite isti vremenski period, znači da li 15 sekundi, 20, 25, cilj je što duže držati. Ok, idemo druga serija, lagano, tap, dole. Sve ove vježbice izgledaju lagano, međutim nisu kada se radi jednim redoslijedom ovakvim. Trajanje ove dvije vježbice u kontinuitetu je 5 minuta tačno. Iduća vježba u izdržaju je izdržaj u iskoraku, gdje koljeno ne smije da prijeđe liniju prstiju, znači koljeno može da dođe do linije prstiju i ne treba da prelazi naprijed. 30 sekundi na jednoj nozi, promijenimo 30 sekundi na drugu nogu. Ruke su ravne, ispružene, tijelo ispravno. E sada, što se tiče gornjeg dijela tijela, također može da radi u ovom položaju. Zamisli da imaš jednu loptu ovdje. Ako imaš loptu ovdje, ne mogu da ti spojim dlanove, znači ne daj. A ne bi trebalo da pustiš loptu da ispadne. Drži. Znači, ruke su zategnute, tako da također radi pektoralni dio, grudi, ramena. Iduća vježba će biti izdržaj na podu. Uleđenjaku, lezi na stomak. Podignut ćemo se gore. Cilj je da odvojite grudi i prednju ložu od poda. Opterećenje je na lumbalni dio i na dupe. Odvoji prednju ložu od poda i grudi. Također 30 sekundi. U tom položaju dosta je teško disati, jer ste na stomaku, tako da se disanje sastoji od manjih udaha i izdaha. Ne možete punim plućima. Sad ćemo raditi izdržaj u pretklonu sa ovom oklagijom. Cilj je da ne vidi šipku nikako, leđa su ravna, kukove guramo maksimalno nazad, gdje opterećenje gore na ramenima, osjetiš, i na donjem dijelu leđa i zadnjoj loži. Također držimo 30 sekundi. Iduća vježba će biti dinamička, radit ćemo također leđnjake. Sad ćete da vidite. Znači, uhvatimo šipku maksimalno široko, maksimalno, stegni šaku skroz, stegni zadnji prs, nek bude na šipci. Ok, podignemo se gore, navučemo na potiljak, ispružimo, vratimo dole. To je jedan. Ok, nastavi. Idemo dva. Vježba je slična ovoj vježbici od malo prije, međutim, dosta je više opterećen rameni dio. 10 ponavljanja. Što se tiče trbušnjaka, nikad nemojte da ih radite sa ispruženim nogama, pogotovo ljudi koji imaju problema sa donjim dijelom leđa. Nikako ne bi trebali. Noge savite punim stopalom na podu. Za početak radit ćemo školski primjer trbušnjaka, znači prstima ćemo ići samo do koljena.
Cilj je da odvojite lopatice od poda, da dođete prstima do koljena. Idemo gore, izdah je gore, vratimo, udah je dole. Maksimalan izdah u zadnjoj tački. Sad ćemo da radimo vježbice za donji dio stomaka. Napravimo jedan dijamant koji stavimo pod trtičnu kost da bi zaštitili leđa i trticu. Noge su ispružene. E sada opet ponavljam, ukoliko neko ima problema sa donjim dijelom leđa, ne bi trebao da praktikuje sa ispruženim nogama. Noge mogu biti blagosavijene, tako da ćemo početi tako. Privlačimo koljena grudima. Izdah, udah je nazad. Izdah, udah. Ispružimo noge sad. Ispružene. Danas ste imali priliku da vidite jedan dio treninga što radi Zarina. Na kraju treninga praktikujem mehanički stretching sa svojim klijentima, mada potrudim se da ih učim da se sami istežu.